dragi prijatelji, pozdravljam vas u ime našeg Franjevačkog bratstva, Franjevačkog samostana, naše župe i izražavam vam iskreno dobrodošlicu na ovu tribinu. Najsrdačnije zahvaljujem klapi, ženskoj klapi na Renta, na evo lijepoj pjesmi, svojom lijepom pjesmom, svojim lijepim pjevanjem uveli su nas u ovu lijepu večer. Zadovoljstvo mi je i čast u svoje osobno ime, u ime našeg samostana, kao i u vaše ime, pozdraviti gospođu Željku Markić. Gospođo Željka, dobrodošli u Mostar. Nadam se da vam je lijepo sam. Dobrodošli u Franjevačku, tako Mostarci vole nazivati ovaj naš samostan i ovu našu crkvu. Biću slobodan zahvaliti vam već sada ne samo na vašem dolasku, nego i na svemu onom što ste učinili za dobro našeg društva u ovih proteklih desetak i više mjeseci. Tako ste nam dobar primjer. Hvala. Kako će biti organizirana ova naša večer? Najprije će gospođa Željka održati jedno svoje razmišljanje i predavanje. Nakon toga ćemo još jednom ili ponovno čuti klapu na Rentu, a onda ćemo imati priliku otvoriti prostor za razgovor, imat ćete priliku gospođi Željki postaviti koje pitanje i pomalo ćemo nakon toga privesti ovu večer kraj. Želim vam ugodan boravak, gospođa Željka, predajem vam štafetu. Dobro večer svima, jako mi je drago biti ovdje u Mostaru. Baš sam ovdje sa mojim suprugom, on je tu negdje u publici. Dakle, ja sam Željka Markić, liječnica sam, iz Zagreba sam. Imam, suprug imamo 4 sina, dobio od 12 do 19 godina. Imamo Anton, Frana, Šimona i Petra. Tako da možemo ići kod Franjevaca i kod svih ostalih. Pazili smo. Kada su me, kada me otec župnik pozvao da dođem, bila sam presretna. Jer nekako sam to doživjela kao priliku da i osobno izrazim ono što smo mi iz inicijative jako puno puta rekli, a to je da izrazim zahvalnost svima vama koji ste se uključili u ovu inicijativu i koji ste 1.12. dan referenduma satima čekali da bi mogli iskoristiti svoje pravo kao državljani Republike Hrvatske koji živite izvan Hrvatske da glasate na referendum. Jako nas je dirnulo ta spremnost ljudi izvan Hrvatske koji na neki način mogu biti čak i u povoljnijim okolnostima nego mi u Hrvatskoj u odnosu na upitanje prava i obitelji i solidarnost da sudjeluju, da sudjelujete u onome što je važno vašem narodu. Tako da evo, puno vam hvala i to, svi smo to jako osjetili, jako nam je nekako založili smo se i zalažemo se u buduće. Da se ta diskriminacija koja se odnosi na hrvatske državljane koji žive izvan Hrvatske, da ne mogu glasati na isti način kao drugi građani, da se promijeni. Mi se nadamo da će uskoro doći do promjena koji će omogućiti da vi glasujete na jednostavniji način, da glasujete dopisno, internetom i da možete sudjelovati u odlukama koje su bitne za vaš narod, za sve nas. To je prvo. Drugo, htjela sam se zahvaliti svima onima koji možda nisu uspjeli glasati, ali koji su nas podupirali molitvom, radom, osobito onima koji su nas podupirali time da ste tako dobro odgojili svoju djecu, da ste ih onda poslali na studij u Hrvatsku i da su se oni onda uključili u aktivnosti u Hrvatskoj. Imali smo mnogo mladih u brojnim zajednicama koji dolaze ili iz Mostara ili iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine. Ova inicijativa na neki način pokazala što mi možemo kada se usudimo biti ono što jesmo u najboljem mogućem izdanju. Mi svi znademo, svaki od nas ponaosob znade što mu je važno, koje su moje vrijednosti, što je ono kako ja želim živjeti, čemu želim biti dorasli. Ova inicijativa je pokazala da kada nas je puno takvih koji imamo nekakvu sliku, koji imamo vrijednosti, poveže oko tih vrijednosti, baš samo zbog njih,
samo zalažući se za to što nam je vrijedno. Da možemo ostvariti one stvari koje su nam, koje ćemo i sami misliti da su nemoguće. Mi smo se ujedinili oko toga da je brak zajednica žene i muškarca. Ne radi toga što smo nekome željeli onemogućiti nešto. Već radi toga što je svaki od nas koji se našao pozvan vezati se za ovu inicijativu, znao da je to vrijednost. Da bez obzira kako mi taj brak nesavršeno živimo, koliko puta nismo dorasli tome, što brak treba biti, koliko često naše obitelji nisu onakve kakve mi želimo da budu. Ili možda uopće ne živimo u braku, ili ne planimo se niti uskoro ženiti ili vjenčati, ili smo redovnik, redovnica, samac. Znamo i osjećali smo i osjećamo dalje da je taj brak, to ujedinjavanje muškarca i žene, koje onda kroz ujedinjavanje dobivaju djecu, da je ono po sebi sama vrijednost i da se mi za tu vrijednost trebamo založiti. Da se mi za to trebamo založiti bez obzira na to kako će biti ishod. Često kada ljudi kažu kako ste to uspjeli, mi svaki puta kažemo mi smo to uspjeli zato jer ste se vi odazvali istom onom pozivu kojem smo se odazvali i mi. A poziv je bio poziv savjesti. Savjest nam kaže u određenom trenutku, sad je vrijeme da nešto napraviš. I to moraš odraditi sada, inače će ti biti žao ostatak života da nisi. Referendum je, kao što znajte, održan 1.12. Održan je u iznimno teškim uvjetima. Ja dugo pratim medije i poznajem medije. Nisam nikada u Hrvatskoj, kad je stvorena Hrvatska država, vidjela takav intenzitet medijskih napada kakvi su bili na ovu inicijativu. Nisam nikad vidjela tako intenzivno krivotvorenje stvarnosti, jednostrano prikazivanje. Takav pokušaj da se potpuno uvjeri ljude zatvaranjem cijelog medijskog prostora u to da ne iziđu ili ako izađu da glasuju. I unatoč tome, gotovo milijun ljudi je prošao kroz sve to, izašao na referendum, glasao za i osigurao da Hrvatski ustav štiti brak kao zajednicu žene i muškarca. To mogu jedino ljudi koji se bore i zalažu za nešto što je veće od njih, što im je vrijednije od njih sami, jer ne su kalkulirali. Oni među vama koji ste stajali cijeli dan da bi glasali, imali ste puno važnijih posla, puno bitnijih stvari taj dan. Puno vas je toga zvalo i buklo, a ipak ste došli. Druga stvar koju je pokazao ovaj referendum. On je pokazao da u Hrvatskoj postoji dovoljno ljudi, da u našem narodu postoji dovoljno ljudi koji mogu i u najtežim uvjetima donijeti ispravnu odluku. On je pokazao također da smo mi jamci demokracije, da je upravo ovaj segment naroda koji je izašao i glasao za. Onaj koji osigurava da i oni koji misle drugačije imaju pravo reći što misle. Mi smo odabirom metodologije izjašnjavanja, a to je referendum, pokazali da je nama stalo da svi u Hrvatskoj imaju priliku reći što misle o tako važnoj temi kao što je brak. Mi nismo se zalagali da se nešto nameti. Nismo se zalagali, vršili pritisak da se nešto prihvati zato jer mi radimo pritisak. Mi nismo rekli mi smo većina, pa ne zato moramo slušati. Ne. Mi smo rekli idemo svi izaći, imamo svi priliku reći je li za nas brak zajednica žene i muškarca. I tu ćemo odluku poštivati. To je razlika između demokracije i totalitarizma. U demokraciji se zna da je procedura, zna da se postupak, ne zna se rezultat, ne znamo ishod. U totalitarnom sustavu, onom u kojem nema slobode, zna da se ishod, a procedura se prilagođuje. Željelo se proceduru prilagoditi, zato je, na primjer, povećan broj građana koji moraju dati potpis da bi se moglo organizirati referendum sa 350 tisuća na 480 tisuća. Pokušalo nam se protumačiti da narod u Hrvatskoj nema vlast mijenjati svoj ustav. Pokušalo nam se reći da nakon što mi građani na referendumu nešto odlučimo,
što iza toga to morao dobiti i Sabor. I od toga se odustalo. Onda nam se govorilo da se radi o diskriminaciji i da Ustavni sud neće dopustiti referendum. Pokazalo se da ni to nije točno. I onda kada su sve te zamjene pale, pokušalo nas se zastrašiti. Zastrašiti klevetama, napadima, neistinama, podjelama u društvu. Ali niti jedan od tih koraka nije uspio. Zašto? Zato je svaki od nas za sebe odlučio u ovoj stvari ostati vjeran i provesti do kraja. Pa što Bog da? I zato se moglo postići to da smo uspjeli. I taj recept toga da znademo tko smo, da se zalažemo za svoje vrijednosti i da u njima ustrajemo, ne strahujući od lošeg rezultata. To je recept koji daje rezultate i koje mi trebamo, ja mislim, još ponavljati. Ono što me se najviše dojmilo vezano za referendum je činjenica da je toliko velik broj ljudi u referendumsko izjašnjavanje bilo uključeno više od 6000 volontera. U ovoj teškoj ekonomskoj situaciji ljudi su bili spremni, bez ikakve naknade, trošiti svoj benzin, telefonirajući sa svojih telefona, stajati puna dva tjedna na mjestima izjašnjavanja i omogućiti građanima da daju svoj potpis. Ta spremnost na žrtvu, ta velikodušnost, ta spremnost organizirati stvari koje nikad prije nisi radio, ti mladi ljudi, ovaj put za ovaj referendum, po prvi puta se u Hrvatskoj organiziralo da se ljudi mogu izjašnjavati o referendumu na fakultetima. Oni su nas, naši studenti su na svim sveučilištima u Hrvatskoj zatražili da se omogući da se studenti izjašnjavaju i na sveučilištima. Potpisi su bili skupljani na više od 2000 mjesta. Procedura za dobiti dozvolu za svako od tih mjesta je izuzetno složena. Moramo se dobiti dozvolu općinskih vlasti, pa onda za svako mjesto dozvolu policije, pa dobiti dozvolu da imaš štand, pa pronaći taj štand, pa staviti taj štand, pa organizirati ljude koji su dva tjedna stajali na tom štandu. Pa onda držati se komplicirane procedure točno kako se ljudi trebaju upisivati i potpisivati. I sve su to ljudi naši naučili. Brzo, posvećeno, ozbiljno, kod velikim pritiscima nisu odgovarali na napade. Samo su svoje dalje radili. Samo su dalje svoje radili. Ne okazujući se. Svoj posao, ja ću ga obaviti. Druga stvar. Vi znate da su sve vjerske zajednice poduprle ovu inicijativu. Dakle, i katolička, i pravoslavna, i islamska zajednica. Sve protestantske crkve i jedna od dvije židovske zajednice koje postoje. Skupljali su se potpisi za referendum na svim, ispred svih, dakle, crkava ili bogomolja u Hrvatskoj. Ali isto tako, 60% građana je dalo svoj potpis na javnim mjestima, na trgovima, na ulicama, na javnim prostorima, na fakultetima, ispred tržnica. To je isto nešto što je dobro. To je pokazalo da jako velik broj ljudi koji možda i ne idu u crkvu, koji ne dolaze na molitvu, koji se ne klanja nekako, ali došao na javno mjesto i dao je svoj potpis. Zato je to je brak, djeca i obitelj su važni. Kada govorimo o tom ujedinjavanju, oko onoga što nam je važno, mi se često dijelimo oko stvari oko kojih se ne slažemo. I kao što u svakoj obitelji ima jako puno toga oko čega se ne slažemo. U konačnici svaka obitelj koja funkcionira, funkcionira na tome što se slažemo oko ključnih stvari. I onda se stalno usredotočujemo na to oko čega se slažemo. I nema obitelji, i nema samostana, i nema firme, i nema referenduma koji može uspjeti ako ljudi se stalno ne vraćaju na ono što im je zajedničko. Mi smo rekli da je nama zajedničko, da je brak zajednica žene i muškarca. Svi koji su se s time mogli poistovjetiti, bili su dobrodošli. Svi. Ne samo praktični katolici.
ne samo prakticirajući muslimani, ne samo dobri muževi i savršene žene, ne samo oni koji su u braku, ne samo oni koji su zadovoljavaju nekakve jako visoke kriterije koje netko postavlja. Svi ljudi, kakvi god da jesu, ako se sastanu po većinici, da je brak zajednica žene i muškarca, da svako dijete treba mamu i tatu, da je za dijete potrebno imati oca i majku, da je mi to želimo našoj djeci i svoj drugoj djeci u Hrvatskoj osigurati. Svi koji se oko toga slažemo smo dobro došli. Iznenadili su nas to da je upravo sa strane naših, onih koji su pokušavali otežati referendum, dolazilo tako puno moraliziranja, tako puno objašnjavanja, da kako se mi usuđujemo govoriti o braku, a ima toliko rasta, kako mi možemo govoriti da je obitelj važna, a u našem obitelji ima toliko problema. Pa baš tako, baš tako. Zato jer znamo da treba puno toga još napraviti, zato jer znamo da nismo dovoljno dobri. Ne želimo da se i okvir, onaj temelj, okvir vrijednosti poremeti. Mi želimo da je barem jasno što je brak i da je barem jasno što je obitelj. A onda ćemo se dalje mučiti sami sa sobom, da o tome budemo najbolji što možemo biti. Moram reći da je meni najviše iznenadio broj kriptokatolika u Hrvatskoj. To su ljudi koji skrivaju da su katolici, a u stvari su katolici. Po ničem ne bi rekli da su katolici, niti po tome kako se ponašaju, niti po tome kako govore, niti po tome kako žive, niti po tome što zastupaju. Ali kada dođu u debatu o braku, onda na jedan put postanu katolici. To me jako iznenadilo. Iznenadilo da ljudi koji se protive braku kao zajednici žene i muškarca se pozivaju na papu Franju, na njegovo učiteljstvo, pozivaju se na to što bi Isus napravio da je danas ovdje. Tumače kako bi to u stvari trebalo biti. To isto tako pokazalo da su u stvari vjernici oni koji čuvaju pravo svakog u našem društvu, oni koji nisu vjernici, da zastupaju stavove i načela koje imaju. Mislim da je to referendum o braku pokazao da u našem narodu, da u Hrvatskoj, ima dovoljno snage i dovoljno oduševljenja da se stvari mogu mijenjati na bolje. Oni pokazao isto tako da je na nama da mijenjamo društvo koje činimo. Da je na nama odgovornost da ono što mi vidimo i znamo da su vrijednosti, da ih podijelimo i sa drugima. Ako mi to ne učinimo, nitko drugi neće. Danas se u mnogim zemljama, u Europskoj uniji, u nekim saveznim državama, u Sjedinjenim Američkim državama, pokazuju posljedice zakona koji su omogućili da se istospolna veza izjednači s brakom. Vi danas imate u nekim saveznim državama, u Sjedinjenim Američkim državama situaciju da se vrlo snažne društvene grupe zalažu za to da se sa brakom izjednači poligamija. Vi imate problem u Francuskoj da je naloženo svim matičarima da moraju vjenčavati homoseksualne parove radi toga što u toj zemlji izjednačena istospolna veza sa brakom. Ne dozvoljava se državnim službenicima da budu izuzeti. Ne poštuju se njihovo pravo, zato da oni o tome imaju svoj stav i svoje mišljenje. Danas, u mnogim ovih zemalja, vide da svaka odluka, svaki korak koji se u društvu radi, ima niz posljedica. I da je mudro prvo pogledati kako će biti posljedice koraka koji se radi. Danas u Belgiji, danas 2014. godine, se u Belgiji odlučuju. U njihovom parlamentu je danas bila rasprava. Da li će se dozvoliti eutanazija teško bolesne djece? Dakle, razvijena Belgija u svom parlamentu razgovara o tome da li imaju pravo odrasli ubiti teško bolesno djete. Prema tome, ono što se događa korak po korak se može jedino na neki način i predvidjeti i zaustaviti tako da za svaku konkretnu stvar, svaku odluku koja je pred nama, donesemo pravilnu odluku sada. Da promislimo, da vidimo što je istina, što je pravilno, što je pošteno i poštujući sve druge oko nas, se zaustavimo za ono što je nama vrijednost. I što onda vrijednost čitamo našem društvu. Evo, hvala.
će biti slobodno pa iskoristiti ovu pogodnost za prvi postavim pitanje, a vi se malo prije smislili. Željka, vi ste čelnica, pokretač Spiritus Movens ili građanske inicijative i nisam primijetio da često ističete svoju tu vjersku dimenziju svoga života, ali ja bih sad iskoristio prigodu pitati evo za mjesto vjere u svemu ovome i pogotovo jedno pitanje, otkud snaga za izdržati sve svu silinu agresije, napada, artiljeriju svu prema vama. Možete? Da, ja sam po vjeroispovijesti katolkinja i za mene je moja vjera bitna. Ona me pokreće, predstavlja moj okvir, a ona mi daje snagu, ona mi daje poznanje da sve ono što moja savjest prepoznaje treba učiniti je utemeljeno u istini. I da ako postupamo onako kako znam da trebam postupiti, da je to samo po sebi nagrada. Da je moja borba i nije moja zabrinutost za ishod te borbe. Na meni je da ja napravim sve što ja mogu, najbolje što ja mogu, u okolnostima u kojima se nalazim, kakva god da jesam, koliko god da imam propusta, koliko god da radim krivih poteza, koliko god da nisam dorasla situacijama u kojima se nalazim, na meni da ja moj dio napravim najbolje što ja mogu. I kad god to napravim, znam da sam na dobroj strani. Što se tiče napada kojima sam bila izložena, meni vam je neugodno o tome razgovarati, radi toga što je ono što sam ja dobila kroz ovu inicijativu puno veće od napada kojima sam bila izložena. I to nije nikakva lažna skromnost, već i tisla. Kad ne bi riskirala da nekoga izazovem da radi krive stvari, rekla bih, poželjela bih svakome od vas to. Radi toga što u takvim teškim situacijama čovjek dobiva jako puno ljubavi i potpore drugih ljudi. Dobivate ono što mi katolici nazivamo milostima, da razumijete da je to dobro i potrebno. Uz to imam najboljeg muža na svijetu koji me podupire. Mi imamo 4 sina koji me kontinuirano drže u treningu. Stalno traže odgovor. I rekla bih da svatko od nas djeluje iz onoga što ima. Iz onoga što ima. Dakle, ono što mi imamo u sebi, onoliko koliko živimo autentično ono što je nama važno, ono što mi vjerujemo. Toliko onda imamo zadatak. Ja sam kroz ovu inicijativu upoznala toliko nevjerojatnih ljudi koji su spremni da sve od sebe, ne za sebe, već za drugoga. I to je nešto što u principu čovjeku pokazuje kako stvari mogu izgledati. I ono što mislim da je nekako za mene važno, da se stalno na to podsjećam, jest da nije bez razloga Ivan Pavao II toliko puta ponovio ne bojite se, ne bojite se, ne bojite se, ne bojite se. On je znao doista, ne bojite se više, prestanite se bojati. I to je istina. Jer taj naš strah od toga da nećemo biti prihvaćeni, da nećemo uspjeti, ili strah od toga da mi nemamo što dati, da mi nemamo što dati, da nismo dovoljno dobri, da nismo dovoljno dobri u svojim obiteljima, u svojim odnosima s prijateljima, na poslu. To naše sagledavanje na jedan takav način nas koči. A mi imamo jako puno zadati. Ako živimo autentično, ako stvarno živimo svoje vrijednosti. Ili se barem trudimo živjeti svoje vrijednosti. I taj strah od toga da nismo dorasli nas onda zaustavi da dademo našem društvu, našem narodu, našim sugrađanima ono što im imamo za pokloniti.
To je kao kad neka kad žena koja je odlična kuharica nikad ne bi kuhala. Nikad ne bi skuhala ručak u svojoj obitelji. To je mi tako. Mi često ne kuhamo i ne skuhamo taj ručak, a mogli bi. I mogli bi nahraniti mnoge oko nas. A to ne činimo jer se bojimo da naše jelo neće biti ukusno. Ova inicijativa pokazala da mi imamo šta podijeliti s ljudima. I da oni žele da im mi to damo. Možemo na to biti ponosni i zahvalni. Da imamo sačuvane vrijednosti koje drugi ljudi žele živjeti. Ako ih mi ne stanemo iza tih vrijednosti, ako se mi ne organiziramo, ako ih mi ne ponudimo ljudima s kojima živimo na jedan dobro organizirani način, oni neće imati priliku odabrati. Tako da mislim da je pred nama još puno toga što trebamo podijeliti među sobom i sa našim društvom, sa našim narodom, s ljudima kraj koji živimo i s kojima živimo. Želim vam puno sreće da zajedno sa nama i vama u Hrvatskoj što prije skinemo ove Luciferove podanike i u Hrvatskoj koji vode Hrvatsku državu i ovdje koji vode ovu našu. Hvala. Ja bih rekla da mi imamo toliko toga što mi ne radimo dovoljno dobro, toliko prostora koji mi ne iskorištavamo, i da je najvažnije da se skoncentriramo na ono što mi možemo dobro raditi. I ovdje u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, gdje god da živimo. Mi prostor koji imamo ne iskorištavamo dovoljno. A to trebamo raditi. I onda će se stvari početi mijenjati. Miroslav Nikolić, predsjednik Hrvatske kulturne zajednice Metroplot. Pozdravljam vas u svoje osobno ime i ime naše zajednice. Mi smo se bili aktivno uključili u vašu kampanju i nadam se da smo nešto i pridonijeli. Moje pitanje večeras za vas je, želio bih čuti što mislite o ovom zakonu o istospolnim zajednicama. Naravno da su ovi druga strana, da ih nazovem, odmah pokrenuli svoje mehanizme i evo požurili se donošenjem tog zakona i te o to, jel, kako nazvaš život u mojoj zajednici ili nešto slično, iako naravno svima nam je jasno da to ta zajednica nema nikakve veze sa životnom zajednicom, pa evo vaše mišljenje o tom zakonu i posljedicama nekakvim koje će on imati. Hvala. Dakle, da, hvala, Napredak se uključio i doprinio, i Napredak i Troplet su se uključili, i Franjevački svjetovni red, i Frama, i neokatekumeni, i karizmanici, i jako puno različitih pokreta, i jako puno udruga, i svi su oni doprinjeli uspjehu. Ne samo uspjehu referenduma, već svojom kulturom ponašanja i promišljanja i gledanja drugih ljudi, doprinjeli su boji i duhu cijelog ovog referendumskog pokreta u Hrvatskoj. Da je neprekidno smo ostali na onom nivou komunikacije i odnosa prema drugima i onda kada se oni od nas razlikuju, na kojem su oni željeli biti. Što se tiče zakona o životnom partnerstvu, to je zakon koji je predložio Ministarstvo uprave u Hrvatskoj, to je prijedlog zakona i mi smo se već očitovali o tom problemu. To je zakon koji je suprotan Ustavu, radi toga što on atribute braka dodjeljuje istospolnoj vezi koja je sadržajno potpuno drugačija od braka. Taj zakon pokušava napraviti nešto što, to bi bilo slično kao kada su hrvatski građani 90. godine izašli na referendum i rekli da žele neovisnost. Mi smo na tom referendumu 90. rekli da želimo biti neovisni. I da onda nakon nekoliko mjeseci neki ministar izišao sa prijedlogom zakona koji kaže da je neovisan, biti neovisna zemlja znači imati glavni grad Beograd. Biti neovisna zemlja znači imati, nemati svoju vojsku. Biti neovisna zemlja znači nemati svoje financije. Dakle, to je ono što se sada pokušava napraviti s ovim zakonom o životnom partnerstvu.
Mi smo zatražili od svih saborskih zastupnika da to ne učine, iznijeli smo pravnu argumentaciju protiv toga. Mi se nadamo da će aktualna vlast imati dovoljno političke pristojnosti, a i pravnog razuma, da odustane od tog prijedloga zakona. Ako ne odustane, ako ustraju u nametanju sile i zloupotrebi vlasti, onda ćemo tražiti druge mehanizme da to zaustavimo. Već smo nekoliko puta uspjeli, pa očekujem da ćemo opet. Sam Dušica Ljubičić, studentica 4. godine novinarstva. Izuzetna je čast prisustvovati vašem predavanju. Imam pitanje za vas. A na koji način namjeravate doprinijeti hrvatskom društvu, pretpostavljam da ovaj referendum nije kraj, i namjeravate li se politički angažirati s obzirom da vam je popularnost porasla nakon ovog referenduma? Hvala vam. Dakle, mi kao inicijativa smo sada aktivni u tome da potičemo različite političke stranke. Ovu inicijativu je u Hrvatskoj poduprlo 20 stranaka, 5 parlamentarnih i 15 neparlamentarnih. Ono što mi sada nastojimo u razgovorima sa tim strankama, s kojima smo se mi na neki način našli dvije zajedničke točke. Jedna zajednička točka je da je brak zajednica žene i muškarca kao osnova obitelji koja je temelj svakog društva. A druga točka u kojima smo se mi našli sa tim strankama je odnos prema demokraciji i pravnoj državi. A to je da svaki čovjek mora biti jednak pred zakonom i da se demokratske procedure moraju poštivati. Budući da smo sa tim strankama našli ove dvije zajedničke točke, mi ih sada potičemo na to da se te stranke istraže mogućnost da imaju one još neke zajedničke točke i da vidimo na koji način bi mogle te stranke, surađujući, doprinositi tome da Hrvatska postane bolja zemlja i da se u Hrvatskoj počnu brzo rješavati brojni problemi koje imamo. Jedan od temeljnih problema je onaj je problem podobnosti u odnosu na sposobnost. Taj problem toga da nisu bitna znanja, vještine, poštenje, već je bitno tko je s kim dobar i tko je u kojoj stranci. Mislim da je to temelj niza problema koje bi sad mogli nabrajati ovdje koje imamo. Prema tome, da bi se to moglo riješiti, potrebno je da se stvari počnu mijenjati danas već. Ne samo kod onih koji su na vlasti, već i kod onih koji su u oporbi. I to je ono što mi želimo potaknuti. I želimo vidjeti da li one stranke koje su danas oporbene imaju i volje i sposobnosti početi te promjene provoditi u Hrvatskoj. Ako oni nemaju, ali ćemo naći nekog drugog ko će to obaviti. Ja nemam pitanje, samo želim vam čestitati i reći da je posle vas sve moguće, a kad ste pomenuli strah, vi ste bili jedna vrsta ledolomca koji je spašavao ljude okovane strahom i bili ste jači jer svi ledolomaca i ruski i američki. I osjećate povijeti vas za ljudi. Kao prvo da se zahvalim žutnim gvardijanima i našem samostalnom što su nam doveli predivnu gospođu ovdje u naš grajer. I samo bih pitao, malo bi se naslonio na ovu mladu djevojku bez politike. Prepoznaje li možda gospođa Markić ovu novu koaliciju kao neku novu snagu u Hrvatskoj koju bi mi mogli ovdje podržati? Pa evo, mislim na taj način. Hvala. Za mene, ja mislim da je jako dobro da je jedan broj stranaka u Hrvatskoj pokazao da se mogu ujediniti. Da bi svako ujedinjavanje traži određenu poniznost, traži sposobnost stavljanja zajedničkog cilja ispred svojih osobnih interesa. Svi mi koji smo odrasli u obiteljima, svi smo odrasli, znademo koliko je važna ta sposobnost da se odreknemo onoga što bi mi htjeli, radi većeg dobra u našoj kući. Obitelj u kojoj toga nema, se stalno svadi. Bračni par koji se nije spreman odreći, jedan muž neće da žena neće da strpljivo, pa reći ajmo idemo dalje, riješiti nešto. Nema tu koraka dalje. To je, vrijedi u životu tako, vrijedi u svemu.
U firmi prijeti ako se ljudi stalno svade i guraju i bore ko će biti glavni, ko će biti glavni, onda se ne mogu usredotočiti na obavljanje posla. Mi želimo da se u politici usredotoče političari na obavljanje posla, a ne na to što bi ko želio kako da izgleda svijet u kojem oni funkcioniraju. I zbog toga pozdravljamo svaki korak ujedinjavanja. Isto tako, ovu inicijativu poduprli su ljudi po najrazličitijim ključevima. Dakle, milijun ljudi koji je dao potporu. To su ljudi, može biti da je dao čovjek koji nije ni u jednoj stranci, čovjek koji nije vjernik, čovjek kojem je jedino bitno da zaštiti brak i obitelj. Može biti da je dao potporu katolik koji je u jednoj stranci i da je dao musliman koji je u drugoj stranci. Prema tome, mi u našem daljnjem djelovanju moramo biti pošteni. I ne možemo se praviti da ova inicijativa ima pravo govoriti u ime neke stranke, jer to ne bi bilo pošteno. Time bi iznevjerili sve one druge koji nisu u toj stranci. Isto tako nije pošteno govoriti da je ova inicijativa vezana za samo jednu vjeroispovijest, bez obzira koja je najdominantnija u Hrvatskoj, zbog toga što bi time isključili sve one koji nisu te vjeroispovijesti. Zato smo napravili ovako široku platformu. Ako smo mi kao neuki građani koji nismo s ovim imali iskustva uspjeli proći sve ove korake, ujediniti se i postići pobjedu, onda očekujemo da to rade i političari. Mi očekujemo da se nastave ujedinjavati i zalagati se za naše dobro. Dosta nam je bavljenje samih sobom. Dobro večer. Da vam nemojte malo dosadno, ja ću malo kontrolirati ovaj tu. Baš mi je to ideologiju. Ja sam inače gospođu Markić branio u Hrvatskoj kad sam boravio tamo, pošto je na njoj bio slavno za masovan jedna hajka. Međutim, ne slažem se u svim dijelovima njenog izlaganja i oko svih tih navodno postignutih ciljeva u Hrvatskoj. Inače, osobno znam iz vlastitog primjera preko nekog prijatelja u Zagrebu za jedan slučaj, zapravo nekoliko više takvih slučajeva, koji su praktični dokaz da ovi današnji postojeći zakon i ovo što je izglasano na referendum o braku se zapravo vrlo zgodno može eskivirati za obično. Primjer, poznajem slučaj jednog geja i jedne lesbijke koji su živjeli dogovor u jednom braku. Napravili su, to jest ona je rodila dvoje djece i onda su dogovorno napravili razvod braka. On danas je samohrani otac po zakonu Republike Hrvatske, ona je samohrana majka i on formalno živi sa svojim prijateljem u stanu, ona živi sa svojom prijateljicom u stanu. Znači, oni praktički konzumiraju homoseksualni brak jedno i drugo, a država ih tretira kao samohrane roditelje. I oni imaju čak privilegije određene, kao budući da ona se tretira kao samohrana majka, on kao samohrani otac, i država tim ljudima ne može doći u obitelj kao nekoj normalnoj prosječnoj heteroseksualnoj familiji i provjeriti da li je dijete zapušteno, kako se odgaja i slično. A sada navodim primjer kako se i sutra može, mi stalno govorimo o nekom pravu na usvajanje ili neusvajanje djece, dakle ti ljudi to koriste, taj biološku reprodukciju, da bi sebi osigurali praksu sutra da mogu živjeti u nekakvom svom braku. To je prvo što želim primijetiti, jer se stalo u Hrvatskoj govori usvajanje, neusvajanje, Bog dao, Bog nije dao. Postoje roditelji koji nisu plodni, da li njima zabraniti isto da usvajaju djecu? Ja mislim da i ne treba zabraniti. Ne želim braniti onu gej populaciju koja u Zagrebu u ime gej prava širi nekakva nastrana načela ili slično, ali upravo kad sam pričao o tome i pisao sam nekakve tekstove da postoje gejevi i lezbe u našim tradicionalnim sredinama koji su izrazito tradicionalni pogleda na svijet, na crkvu, na vjeru slično. Ja privatno poznam jednog dečka iz Like, čiji je otac nedavno umro od PTSP-a. On je žestoki desničar, recimo. Stalno se u tom diskursu ubacio da su svi gejevi ljevičari, da su protiv crkve, da su protiv Boga i slično. Znači on nastoji živjeti nekako u duhu s crkvom, jako je pobožan i meni je se čovjek privatno obratio. On kaže, ja bih želio sutra podići nekako dijete, da neko iza mene ostane, da ja želim biti ponosan na to, da li tom čovjeku ili katolički unaprijed tom čovjeku reći ne. Razumijete, da ko smo mi da osuđujemo? I koliko tu zapravo ima ili nema diskriminacije? Neću reći da se zalažem za to, ali postojeći zakon koji postoji u Hrvatskoj omogućuje eskiviranje ovog što je sad na sceni. I mislim još da se radi jedno veliko zlo na način da se upravo ti ljudi
koji, ajmo kazati da su bliže nama svjetonazorski, da se guraju u krilo ovima koji su sad od tog cijelog svega napravili tu par golima koji protestiraju ili gore polu goli na Markovu trku ili Djedoveć. Šta smo mi napravili od tih ljudi? Ti ljudi žive u Mostaru, oni su tu među nama. Ako vi kažete ne, vi tjerate ovima na jedan način getoiziramo, ja mislim da je po meni je puno pametnije te ljude socijalizirati, privući ih sebi, nego ih tjerati ovima. Ali kako smo mi sad kažemo mi i oni su zlo, mi smo dobri. Htio bih postaviti jedno hipotetsko pitanje. Recimo vi, gospođa Markić, sutra možete doći teoretski na kirurgiju u Zagreb i hitno vam se mora operirati dijete. Da li ćete vi dati svoje dijete u ruke nekom kirurgu ako je on deklarirani gej? Ili licemjerno onda malo reći, ok, možete spasiti život mom djetetu, ali ne da vam neko dijete da ga podiže. Ja sad namjerno koristim princip matematičke indukcije kad kažem da neko pravilo koje ja zauzmem, ako ne vrijedi u nekoj ekstremnoj situaciji, onda to pravilo ne vrijedi. Znači, vi ste strogo protiv toga, a sutra bi sigurno situacija da život vašeg djeteta ovisi o sposobnostima tog geja, da li može život biti vašeg djeteta u ruke tom čovjeku? Da li je to malo licemjerno, prostite? Da, hvala. Ovo je bilo jedno od najdužih pitanja koje sam ikad čula, ali kad dolazi iz ruku nekoga ko radi za poskok, onda evo, rado. Dakle, pitanje se sastoji od jako puno pitanja. Prvo, rekla bih ovo što ste pitali, što ste postavili kao tvrdnju, da postoje ljudi koji mogu eskivirati zakon. Da li ovdje u Mostaru imate problema sa krađom? Imate ljude koji kradu u Mostaru ili nemate nikoga? Imate. Imate ovdje u Mostaru, imate li ovdje u Mostaru ljudi koji su ubili nekoga? Imate. Imate ljude koji se ne odnose, koji zlostavljaju svoju ženu, muža ili djecu. Imate. Imate. Dakle, svi ti ljudi eskiviraju zakone. Hoćemo ukinuti te zakone koji kažu da ne smiješ krasti, da ne smiješ ubiti, da ne smiješ tući svoju ženu, da ne smiješ tući svog muža, da ne smiješ zlostavljati svoje dijete. Nećemo. Zakon kao norma pokazuje što društvo, kako društvo gleda na određeni oblik ponašanja. Sad sam to pojednostavila, moram da, ali to je to. Prema tome, žalosno je da ljudi to eskiviraju, ali to je naša stvarnost. To sigurno nije argument protiv toga da mi kao društvo postavljamo zakon kao normu i da onda očekujemo da se ta norma poštuje i da osiguravamo da se ona poštuje u najvećoj mogućoj mjeri, jer je to u interesu pojedinaca, ali i svih nas. To je jedna stvar. Druga stvar, kad govorimo o ljudima koji odabiru živjeti homoseksualnim životnim stilom ili ljudima koji vi ste nazvali gejevi ili lezbijke, nabrojali ste sve stvari koje ne, njima netko govori. Ja ne znam jeste li to čuli. Dakle, ja sam uključena jedino u raspravu o tome da je brak zajednica dvije osobe suprotnog spola. Ta zajednica kao takva je zajednica koja je najbolje mjesto, idealno mjesto za dobivanje djece. Ta zajednica djetetu osigurava i oca i majku. Djetetu je potreban i otac i majka. Postoji niz stvari koje se događaju u životu zbog kojih sva djeca nemaju i oca i majku. Ali jedna stvar je kada spletovi okolnosti do toga dovode, druga stvar je kada društvo kaže nama to nije važno. Dakle, ja se s vama potpuno slažem da osobe koje odlučuju živjeti na takav način ili osobe koje imaju takve sklonosti, su naša braća i sestre. Naša braća i naše sestre. Ljudi sa svojim dostojanstvom koji mi trebamo poštivati, voljeti, prihvaćati u društvu. I ja to osobno isto tako gledam na to kao i vi. I to je ono što zagovaram. Ali to ne znači reći da je brak zajednica dva muškarca, dvije žene, jednog muškarca i dvije žene, kao što sad predlažu ovdje. Brak i zajednica žene i muškarca. I nakon vaše treće pitanje o tome da li bih ja dozvolila da liječnik u koji homoseksualac operira moje dijete. Dakle, ne vidimo kako je to vezi sa time da je brak zajednica žene i muškarca. Prema tome. Mi nismo imali referendum u Hrvatskoj o tome da li homoseksualci mogu studirati medicinu. I mislim da to ne prijeti Hrvatskoj, takav jedan postupak.
30 sekundi. Okej, okay. Ja sam zapravo upravo to htio reći, da ste vi na referendum zapravo samo zaštitili pojam braka. Postoji biološki model kako se taj zakon može eskivirati, sad sam vam ga naveo, i zapravo država sutra ima pravo ući svakom heteroseksualnom paru u kuću, provjeriti kako njegovo dijete živi, a tom homoseksualnom paru koji to napravi, država čak ne smije ući u kuću jer se vodi kao samohrani otac, odnosno kao samohrana majka. I to je kod mene problem tog vašeg referenduma, jer ja ne vidim da ste vi njima bilo šta zabranili, osim što ste, po mom mišljenju, dobro napravili, ja s njim slažem, ja isto smatram se zajednica muškarca i žene treba zvat brak. I nisam zato da se zajednica muškarca i muškarca zove brak. Meni je to super, ali vi ne možete zaustaviti zajednicu muškarca, sam se to stvara u svijetu. Dobro, i samo ste po meni zaštitili pojam. A druga stvar, kad govorimo o braku, nekako se veliča brak, ako mogu još, ipak je ovo katolička tema, ja želim se da u tome sam smatra isto katolika. Još 5 sekundi. Mi živimo danas u društvu u kojem je u Hrvatskoj imate 30-40% razvoda brakova. Danas ne znamo u Hercegovini šta se događa u tim našim brakovima. Brak se idealizira kao nešto savršeno. Ja poznam heteroseksualne parove kojima nikad ne bi dao osvojene svoje dijete, poznam jednu divnu lesbiku iz Čitluka koja bi sutra dao svoje dijete. Ta žena bi ga odgojila perfektno, ona je katolkinja, išla je do sad 5 puta u Mariju Bistricu, fenomenalna žena, ali mi sad stvaramo ideal vam, a poznam čovjeka koji druži svoje dijete, a ja u formalnom je braku. Evo, malo ste unijeli živost i tu i hvala vam na tome. Dakle, ja sam samo potvrditi još jednom da vi ste sad navili ponovno puno toga, ali mislim da ovo što ste rekli, da smo mi zaštitili formu referendumu, nije točno. Mi smo imali priliku kao građani Hrvatske reći što je za nas brak. Mi smo rekli da je za nas brak zajednica žene i muškarca. Mi smo postavili sadržaj, a ne formu. I formu i sadržaj. Da ovo pitanje nije bitno, onda mi ne bi bili izloženi tolikim napadima, tolikim mržnjim, tolikim pokušajima da nas se onemogući da upravo to definiramo, potvrdimo tu definiciju hrvatskog. Što se tiče ovog što ste rekli za gospođu kojoj bi rado dali svoje dijete, koja je ljudika, rekla bih da je ova metodološka pogreška sustavno korištena u propagandi u tijeku referenduma. A ta je metodološka pogreška da se uspoređuje najbolje od jednoga i najgore od drugoga. Ako govorimo o heteroseksualnom paru, muškarcu i ženi koje zlostavljaju svoje dijete, a uspoređujemo ga sa divnom ženom koja je, kako ste rekli, jako dobra katolkinja ili 5 puta išla u Mariju Bistricu, to je zanimljiv kriterij, da ja već dugo nisam čula. Nadam se da ste vi svi bili u Bistrici 5 puta. Onda vi tu radite jednu pogrešnu. Mi trebamo, ako želimo uzeti ozbiljno i u interes djeteta, onda ćemo pogledati da li vi tom djetetu bilo bolje kod odličnog oca, odlične majke ili kod odlične žene koja je moja majka, koja je lezbika, koja živi sama. Ja bih se usudila reći da sva znanost koju poznajemo, sva razvojna psihologija, sva razvojna pedagogija i zdrav razum nam kaže da će tom djetetu biti bolje kod tih odličnih muškarca i žene. Svjedoci smo zadnjih dana ovih događanja na teritoriju Bosne i Hercegovine, vjerovatno ste pitali nešto o tome i čuli. Zanima me što vi iz građanske inicijative i vi osobno mislite o takvom načinu izražavanja nezadovoljstva sa politikom, sa općenitim stanjem u državi. I da li bi vi krenuli recimo tim putem izražavanja, osim znači tim referendumskim koji se reći tako uspješno završili, da li bi krenuli možda tim putem i da li podržavate takve inicijative i takav način demokratskog izjašnjavanja? Mi kao inicijativa nemamo nikakvu poziciju, ja mogu reći što ja osobno mislim. Imamo poziciju o nasilju
i smatramo da je nasilje nije prihvatljiva metoda rješavanja problema. Jer iz niza razloga. Ono što bih rekla isto tako da su demonstracije kao izraz volje građana, dakle mirne demonstracije koje su nenasilne, koje ne oštećuju tuđu imovinu, koje ne dovode u pitanje sigurnosti ljudi, legitiman način izražavanja, neslaganja sa svakom vlasti. Ono što je uvijek važno, mislim, kod demonstracija i kod bilo kakvih takvih situacija, paziti da nas kao građane netko ne iskoristi za one ciljeve koje nemaju veze sa razlozima zbog kojih se mi okupljamo. Mislim da je to važno uvijek imati na umu i da oni koji procjenjuju da li će se priključivati demonstracijama, uvijek trebaju ili ih organiziraju, uvijek trebaju tako nešto imati na umu. Da je važno da osiguramo da naše demonstracije služe upravo onom cilju koji smo si mi kao građani postavili, a ne da nas netko iskorištava za nešto drugo. Evo, to je ono što bih rekla. Zaštitili ste brak. Što mislite kako bi trebalo zaštititi djecu u Hrvatskoj od zdravstvenog odgoja? Ja bih rekla da mi smo osigurali ustavnu zaštitu braka. Mislim da je važno reći da je to proces i da je zalaganje za ovakva važna pitanja, ključne teme u društvu, ne prestaje, da je stalno potrebno na to djelovati. Dakle, mi imamo razinu tu društvenu na kojoj smo obavili jedan posao i trebamo ga nastaviti dalje obavljati u smislu da se zalažemo za zakone koji će više štititi obitelj, koji će biti bolji u zaštiti prava djece. Isto tako postoji ona druga razina na kojoj stalno trebamo raditi, na osobnoj, da ja učinim moj brak bolji, da ja učinim moju obitelj bolju, da ja učinim društvo u kojem ja živim bolje, da ja budem solidaran s onim kojem je teško, ne samo materijalno, već i koji živi u teškoj situaciji. Da gledam kako ću imati sluha i srca za onoga koji trpi, bez obzira koliko se razlikuje od mene. Dakle, to ne prestaje sa jednim referendumom. I to je istina da mi imamo još jako puno posla pred nama. Ali to će uvijek tako biti, jer niti smo savršeni kao ljudi, niti možemo biti savršeni kao društvo. Što se tiče zdravstvenog odgoja, nije problem u zdravstvenom odgoju. Problem je u tome što ovaj odgoj nije zdravstveni odgoj. Ovo je odgoj koji služi širenju ideologije i taj odgoj je sada u Hrvatskoj pred drugom ustavnom tužbom. Prva je, kao što znate, prihvaćena. Ustavni sud je vratio cijeli proces izrade tog programa na početak, a sada očekujemo da će ponovno Ustavni sud uvažiti žalbe roditelja. Ovaj put ne samo da je predala žalbu Udruga Grozd, već je jedna velika skupina od 600 roditelja koji su se ujedinili i ponovno zatražili da se Ustavni sud očituje o tome. Jedan dio roditelja vadi još uvijek svoju djecu sa nastave, a u jednom dijelu škola se program već prilagodio i oni dijelovi koji su predstavljali bili jako sporni, se u mnogim školama i preskaču. Profesori su se tu jako puno oko toga založili. Ova situacija sa zdravstvenim odgojem je samo još jedan pokazatelj toga da se mi trebamo zalagati za vrijednosti u našem društvu. Da se mi trebamo zalagati za to. I ako se ne zalažemo, da za samo nekoliko trenutaka dođemo do toga da nam netko nameće u slobodnoj zemlji, kao slobodnim ljudima, ideologiju. I evo, to je to. Hvala lijepo svima vama koji ste sudjelovali večeras na ovoj tribini, u ovom programu. Hvala vam da ste došli. Ispričavam se, ako mogu jedno pitanje postaviti, nekako osjećam da moram postaviti. Može raditi kratko. Vi ste nama, gospođo Željka, obećali preko medija jedno, da ovaj referendum je tek početak i držim vas za to obećanje. Smatram da ako nešto je ostalo nedorečeno u ovoj večerašnjoj raspravi, a to je da je sljedeći korak pomoći uzdrmanoj obitelji, uzdrmanoj zajednici koja se zove brak u današnjim vremenima i da trebamo nešto učiniti, napraviti studiju zašto se brakovi raspadaju i vidjeti može li se nešto kroz zakonski okvir ili druge vidove djelovanja učiniti da se pomogne i naročito mladim obiteljima.
Hvala. Evo, slažem se sa vama i mi smo u trećem mjesecu dogovorili smo jedan simpoziju u Zagrebu gdje ćemo imati priliku čuti o nizu mjera koje, na primjer, sada u ovom trenutku za zaštitu braka i obitelji provodi nama susjedna Mađarska. Oni imaju sustav porezne potpore obiteljima koji se pokazuje jako učinkoviti. I radimo isto tako na pripremi jednog šireg simpozija sa broj na kojem ćemo prikazati različite modele zemalja koje uspijevaju zaštititi obitelj i osnažiti obitelj, poduprijeti one ljude koji se odluče imati obitelja, koji su vrlo važni čimbenici u društvu, na najbolji mogući način. Jer obitelj nije samo mjesto u kojem se uči djecu kakvi ljudi trebaju biti, mjesto gdje uvijek dobivamo bezuvjetnu ljubav kada obitelj funkcionira onako kako treba. Obitelj je isto tako izvor ljudi koji zarađuju mirovine u budućnosti. Prema tome, svi oni ljudi koji ulažu u svoj život, u svoje vrijeme, u svoju djecu, ne čine samo subjektivno dobro sebi, jer čine nešto što je super ili divno biti roditelj, otac ili majka, to je za nas najveća nagrada, sama činjenica da to jesmo. Već isto tako, mi omogućujemo da buduće generacije, da sljedeća generacija ima od čega živjeti, jer naša djeca su oni koji privređuju društvo. Prema tome, obitelji koji imaju djecu trebaju primati potporu države i treba se pronaći mehanizam da ih se potiče i da ih se olakšava svakodnevnica. Tako da, evo, zahvaljujem vam na ovom poticaju, ja sam ga evo, uzela k srcu i mi radimo na ovim temama koje su nama jednako važne. Evo, još jednom hvala svima vama, hvala za pitanje, hvala za sudjelovanje u raspravi, hvala Klapi na Renta koju ćemo još jednom čuti, hvala gospodine Želji, hvala njezinu suprugu, hvala njezinu obitelji, evo, očekujemo da naše povjerenje, hvala za sve što ste činili, za sve što ćete činiti, evo, mi očekujemo da bude još dobrih poticaja, konkretnih činjenja i vjerujem da ćemo mi iz našeg beba društva naučiti što god i uhvatiti se u koštac sa našim životom u našim okolnostima. Mi smo tu pa završimo sa jednom molitvom, zapravo sa pjesmom i sa kratkom molitvom na to da neka nas pjesma uvede u molitvu. Thank you.
Golijatom, kako bismo bili promjena koju želimo vidjeti u društvu. To te molimo po Kristu Gospodinu našem. Evo, poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno 2, neposredno nakon održavanja javne tribine ovdje staru, gospođa Željka Mastrovića, još jednom pozdravljamo. Evo, možete jedan kratak komentar, osvrt vašeg posjeta staru, skoro viđeno, danas ste ove posjete mi je drago da imam priliku biti u Mostaru. Za ovaj referendum je 6 puta više državljana Republike Hrvatske koji žive izvan Hrvatske glasovalo nego na referendumu u ulasku u Europsku uniju. Mislimo da su time pokazali da je jako važna tema braka i obitelji. Zato mi je bilo jako drago doći na filozofskom fakultetu, smo imali tribinu gdje smo isto tako imali priliku čuti različite argumente i malo detaljnije o koracima inicijative, kako je organizirana i kako je koncipirana kao oblik društvenog zagovaranja. Evo ovdje je bila tribina u Franjevačkoj crkvi. Mislim da je jako mi drago da sam imala priliku. Bila je bilo skoro sigurno. I to pokazuje da ljudi dijele ovu zajedničku temu, braka, djece, obitelji, da im je važna i da nam je svima važna i evo, drago mi da smo se uključili i po tome razgovarali. Mogu kako još samo reći vezano za dalje inicijative vaše udruge? Mi smo sada pokrenuli portal, zove se Narod.hr. Rekla sam već da imamo nekoliko još tema vezanih za medije i sada smo isto tako vezanih za organizirano si poziv vezan za obitelj, način na koji se kroz zakone, poreze i različite političke mjere može jačati položaj obitelji u društvu. Tako da evo imamo pune ruke poslije. Isto u svakom slučaju puno sreće u vašim daljima na razlozima, tim aktivnostima i doći ćemo među Jumosa i Hercega. Da, da, hvala i pozdrav vašim čitateljima. Hvala.